Hrvatski laburisti Stranka rada svečano i radno provela je Međunarodni praznik rada, održavši prvi sabor stranke na kojem su birali dužnosnike i stranačka tijela na mandat od sljedeće 4 godine. U prisutnosti 159 delegata i više od 70 gostiju usvojen je programski dokument stranke i izabrani članovi središnjih tijela i dužnosnici. Tako su izabrali predsjednika, 4 potpredsjednika, tajnika te 50 članova za nacionalno vijeće i po 5 za sud časti, statutarnu komisiju i nadzorni odbor. Predsjednik stranke je ostao, što je bilo i za očekivati, gospodin Dragutin Lesar, koji će nas i dalje voditi. Za tajnika je izabran Dubravko Malešević. Za potpredsjednike su izabrani Branko Vukšić, Rajko Bulat, Božidar Kolarić i Zvonimir Međeral. U članove nacionalnog vijeća od ukupno 50 članova ušlo je i 6 naših Međimuraca, to su Stanislav Braniša, Nada Dinić, Darinka Pergar, Siniša Puklavec, Silvio Režek i Nevenka Zdolec. Kao član statutarne komisije bit će Petra Kovačić iz Međimurja, a kao član nadzornog odbora bit će Sergej Dinić. Sada slijedi postupak konstituiranja nacionalnog vijeća svih središnjih tijela, što bi trebalo biti gotovo kroz sljedeća 2 do 3 tjedna. Nakon toga slijedi obilazak podružnica, to jest turneja po Hrvatskoj. Na konferenciji za novinare bilo je riječi i o predstojećim parlamentarnim izborima. Vjerujem da znate da Hrvatski laburisti na parlamentarne izbore izlaze sami, a o eventualnim koalicijama nakon izbora moguće je govoriti samo u onom slučaju ako se ispune svi naši uvjeti i zadaće koje ćemo obećati našim biračima. Mi se nećemo prodavati za mjesta i fotelje, jer imamo jednu konstantnu parolu, a to je ne u vlast sa svakim i ne u vlast pod svaku cijenu. Inače, Hrvatski laburisti broje 3500 članova, osnovana su 72 ogranka i 11 županijskih podružnica, a u još 58 gradova i 3 županije imaju svoje povjerenike koji pripremaju osnivačke skupštine. U Međimurju u ovom trenutku broje 568 članova, 11 ogranaka, a najavili su i osnivanje novih.